I došao je taj trenutak kada odlazimo na 1.13. Na 1.13.2. Tako da, popravili su poprilično sve bugove za unapređivanje, tako da. Aha, idemo ovdje, klikćemo ovdje i šta to radim, pa ne treba ništa druga, samo please select that world. I kaže, do you really want? Last player, you please make backup now, backup and load. Napravio sam i ja ručni backup, tako da sad ćemo da vidimo i ovo tu. I sada, backup je napravljen, divno. I... sad čekam da se prepara. I evo nas u 1.13.2 FPS baš je FPS. O vidi, ovo sam tu već napravio, sam zaboravio. Šta još? Da, možda bi trebao ja da izađem i da napravim ono Optimize World. Jer ako idem edit Open Optimize, da, čekaj, Reset Icon, Open World Folder, Make Backup, Open Backup Folder i Optimize World. Dobro, hajde, Backup and Load. Ok, to je gotovo, sad ću da vidim, ajmo, jel će da radi? Mora da radi, mora da bude bolji FPS, imam i Optifine čoveče. Jej, opa, kako je brzo loadovalo. I šta sad? Nije valjda da ću sad 30 FPS-a, šta je ovo čovek? Ne može tako. Dobro, ništa, poslije ima ovdje Robert iz Let's play with Robert i u 1.13 dvojci smo. Divno. Nešto me zanima, ovo tu gore, Destroy 3. Daj da vidim šta još tu ima, treba će mi ovo naravno. Da li su svi chestovi kao što su bili? Već sam mi zaboravio gdje šta imam. Ovo nisam snimao mjesec i po, možda dva, ne znam. Poprilično mi se čini da je sve legitimno. Tako da, da. Lepo, idemo šta tu imam, dobro, ovo je su... ovo tu Z-Fighting još nisu popravljali. Dobro. Šta to ima? Pa, ne znam nija šta ću da radim, tako da, vidi ovaj squid. Jao bre! Ne, šta tu radiš? Ubit ćeš se. Koji djavo čovjek. Ladno. Alo, plivaj. Ovaj lik će da se dispona ako... O ne... da, isključili su da se mobovi mogu spavnati, znate ono. Čekaj, gdje ja to držim? Vamo, morat ću da vidim. Hoću da ga imenujem i da ostane ovaj tu jedini squid. Tako da daj mi ovo. Brzo, kako ću da ga nazovem? Lignio slot, šta ću drugo. Tu je dobro. I zašto? Pa... promenili su 1.13 koliko ja znam. Možda ako sam to pomešao sa 1.14. Lignio... Ne, Lignio Slav. Sada, zašto? Pa promenili su... ovaj tu lignje se neće više sponati na nekim... drugim, šta je, mjestima. To jest u ovim. Samo u reci. I u morima. Da, tako. Tako da više neće moći ovako da se... nađe squid, što je na neki način, mogli su da ostave to jer kao, nekako ikonično je da se tu može naći squid. Ja će da se ubije ako ja ne uradim nešto, tako da, vidi kako je sad blizu tamo, beži dalje. Treba da stavim one stairs, da, morat ću da promenim, nema veze, evo, nešto ovako, nisam baš stavio svugdje stairs. A nema veze, ovaj će tu zauvek da bude, jel tako? Jeste, naravno da ću onda sad tu zauvek. Šta ću danas da radim? Pa hajde da vidimo šta to ima hashtag za knjigu. Okej, da, ne mogu još da editujem, tako da morat ću ja da pročitam. Soba za napitke mi se čini za sad nekako najbolja. Sad ću da vidim od čega ću da pravim i gdje ću da je pravim. Ovdje sigurno ne, ovdje ne znam šta ću još da pravim. Tako da, možda ovdje. Ali ovdje ljudi gore, tako da nije to problem, ja ću da ga ubijem, fuck. Aha, ovdje, baš kao što sam rekao, mogao bi. A od čega će biti materijali, ne znam, a bit će neki od ovih drveća, verovatno, tako da morat ću još da vidim kako ću to da napravim. Evo neka skica, sad ne znam još ću da vidim, možda napravim još veće, ili ću samo da povećam ove tu da budu vamo, jer želim onaj 3D, znate, da radim, opa. Tako da moram još da kopam drvo, tako da sad ću ja da crpnem neko. O vidi ovo, gdje si ti krenuo na meni? Eto ti sekira u glavu. I jao, treba da se spava, ja nisam odmah ušao. I stavio sam opet na mudi br. Tako da, opet će biti onako spooky. Ček. A ne, zaboravio sam. Znate da sam rekao da ću spremati ono za Halloween i ono. Šta ću sad? Ništa. Dobro, sljedeće godine ako ostanem živ i zdrav do tad i kanal naravno. Umalo da zaboravim da je mi jesen, tako je, jer naravno da je jesen i ja koristim svoju jesenju teksturu. Ne znam kako ću, da li to ja imam video, verovatno imam, tako da samo kucajte na mom kanalu jesenja tekstura i eto vidite sve žuto i listovi i sve. Ovo ne radi. Zašto ne radi sad? Zašto ne radi? Jel nije sa N13 kompatibilno? Divno, eto vidiš. Jao, morat ću, dobro, ništa. Ovo evo ga, Iron Golem umire. Divno, radi ovo kako treba, samo mi treba jedan Iron, tako. I zaboravio sam koliko meni treba uopšte tih stvari, evo vidiš, za onaj... Kako se zove, čekaj, onaj kartografer, jel tako? Da, treba da vidim. Sad kontam. Mali zombi može da dođe da ga ubije. Vidi, sad ću pojesti ovo. Ok, da, šta mi treba za ovo 17 emeralda i kompas? Morat ću da napravim, jel nemam kodbostan, nemam. Tako da iskoristim se iz ovog. Nemam je malo. Šta ću da uradim? Pa, samo mi treba da napravim slab. Šljas, vamo, tako ću. I ovako, da mogu da ga desetlikujem, tako da. To je to. A, divno. I nisam znao da se čuje zvuk sada kada ide mi je. Nisam, naravno da nisam dobio seed, naravno pa. Dobro, nije problem. Nije problem, imamo seed. Imamo mnogo seeda. I imamo i vitan mnogo. Jel' tako? 10 čestima. A samo jedan imam. A wow, mislim da sam mnogo bogat. Ali nisam. Tako, sada, od čega će biti pod? Mislim samo od ovog. Jer to je obično i što uvijek stavljam. Pa ne znam, kao da je... Pa ne znam, onako... Kao da su bele pločice dole, ali ovo je... Nemam taj stil, tako da bit će od ovoga. I ovdje ću da napravim... brewing sobu. Ali ja nemam blaze rodove, jel tako da nemam? Ja mislim da nemam. Ako nemam, onda nije problem, iću do nedera. Jel će morati do nedera da divno. I taman sam imao jej. A šta mi sada treba? Pa ništa, samo da nastavim ovo da radim. Ali sad ću još da vidim kako će da bude. Kako je bolji FPS kada je noć, ja ne razumijem zašto. Mada nadam se da će u 1.14 to da poprave jer rade na onom lighting engine-u. I evo ga, nešto ovako sam sredio. Sad stavio sam i ove tu. I ovo tu nešto čudno ovako da bude. Tako da ima neke čudne usta, šta je znam. I ovo ovako, a ovdje će biti dugmad koje boje, pa ove. Jer ne trebaju mi, ja mislim druge. Ovako, bum i bum. I onda kada želim dođe vama i to je to. Nisam ih spojio jer trebao bi još jedan ovako tu blok da stavim, mada pa to ću da uradim. Tako da sad ću staviti ovako nešto jer to je bitno, to bitni su detalji. Samo da mi je crafting table ovdje. I sad ću ja da vidim. I ovako bi to trebalo da bude to sada. Sad bi trebalo ovako tu da... Ovo sakrijem. I ovo tu, tako. I... To bi trebalo da bude to, čekaj. Ne. Svaka meni čast. Nema šavel i ovo tu. I to je to, sad bi trebalo da ja... Fuck you, da testiram. Ovako ću, suda stavim, dobar. i tu, i to je to. Sada mogu bi normalno da izgledam. Mada, mogu bi onda ova... O, ja zaboravim da imamo ove blokove. A korisno, mogu bi da ih koristim negdje. Dobra ideja. A čekaj, fuck, sad imam striped. Mogu da ga pretvorim i ovo. Ne znam da će mi trebati, jer imam. Dobro, ovako da ih stavim dole. Jeste, i... fuck. To je to. To je to, znači radi. Dobro, šta mi sada treba? Sad mi treba staklo da stavim i... ne znam kako da stavim ovo. Jer... a nemam pojma. Vidjet ću. Sada, kako bi mogao interijer da napravim? Jer... krov ću možda na kraju da radim. Gdje će biti brewing stand i koliko njih će biti? Možda 3, 1, 2, 3. Ovako, sad ću davim. Od čega ja pravim stolove? Ja mislim da pravim od ovog... ne ovuka, nego... ok, eto, od ovog, da. Tako da sad ću da vidim. A da, nismo simetrični. A, divno. Dobro, onda ću sa strane... zaboravio sam. A, daj! Šta ću da uradim onda? Onda ću imati 2 brewing standa, ali 2 mi se nekako čini malo, a 4 je malo više. I onda to nije neparan i onda ću i samo jedan brewing stand da koristim više nego drugi. I... nema jesu, bit će 4. Dobro, stavit ću onda ovako i onda ovako. Znači to biti to i onda sada stavim ova. Da, da ću crafting table da stavim, moram i to, to je osnova, znate. Sad ću ja da vidim gdje će crafting da ide, ali to nije moj crafting, to jeste moj. Ali, to je onaj koji nosim, tako da, ovo je, ne smijem da ih pomešam. Hihi. Gdje će da bude? Pa, ovako, za sad. Dobro, šta ću sad da stavim? Stavit ću ovo. Mada mogu sam i onako ovo da stavim svugdje. Ma, to ću ja da vidim. I sada... primjer, ako bi stavio ovdje brewing stand, aj, i placement za sada. A daj! Morat ću nekako onda da stavim. Evo ga, još jedan iron golem, jej, taman sam došao kada je počeo da pada. A i meni taman treba. Koliko ću da napravim? Pa možda... 2. E tako, koldena. I sad ću to da vratim, evo 5 su došli, super išme. Mada sad kad bolje razmislim, a wow, ovo se ne slaže uopšte. Sada kad bolje razmislim, ne znam zašto su ti 5 irona otišli u poseban slot kada je već bilo slobodno. A to, taj ću slab, šta je, da stavim kasnije, sad ne da mislim. Ovo još nisu popravili, vidi. Vodene particles, wow. Da mogu ispod reku, tu ću da stavim vodu i onako da bude skrivena. Ali, neće biti tako, i stavit ću ja možda još jedan crafting, ali ne sada. Tako da, šta tu, šta ću... gdje će chestovi biti? Pa možda u sredini, i ovdje, i ovdje. Tako da, sad ću da vidim da li imam chestove, i bilo bi dobro i glass da nađem. Sad ćemo da vidimo gdje je. To je to. Imam 36, fuck se mazo. A sjećam se kad sam zeznao nešto bilo, da. Fuck you, ne, a vidi ja. Dobro, ovako. I šta sad, da, vidiš, imam ove duple chestove, mogu da stavim jedan pored drugog. I onda bi možda mogao i ovaj trapet chestove da zamenim. Mada, neću to da radim. Vidjet ću još. Šta mi sad treba, pa možda... ako ovdje budu, na primjer, ingredients, ili kako se zove, sastojci. Ovdje sastojci, a ovdje će biti napice. A gdje će biti prazni botlesi? To ću možda samo da izvojim jedan čestić. Onda mogu bi ovdje dole nešto da stavljam ispod. Jer ovako mi se baš i ne sviđa. Tako da sada vidim. Ovako će tu da budu čestovi ipak. A ovaj... a ne, opet sam pomešao, nema veze, znam da je ovo, jer to je moj instinkt, ovaj tu je uljez, a ovaj je pravi crafting table, dobro, šta ću onda deći da stavim crafting table, sad ću tu ili tu, ovdje, onda su mi još jedan trebati, tako da, opa, stavim ovdje, daj mi item, i daj mi item, tako, tu si brumca, a šta će tu? Ovdje nešto fali. Ne znam. Stvarno, šta uopšte u ovim stvarima uopšte treba da bude? Dobro, ovo, naravno. Ali treba ću još vode da uzmem. Jo, kako je čudna voda sad u 1.13. To ti je prebilo onako više plavičasta. Pa gdje mi je Squid Nesta? Da li se udavio negdje, otišao opet neka... A da li me zezaš da sam taj jedan jedini nisam uzao? A daj! A tamo sam uzao ovo rako da vidim. A nisam ni primetio... Kako su glupi Squid-e? Nisam ni znao. A uš, šta je to? Ništa. Doneću novog Legnuslava, jednom. Ništa, samo ću da ga odnišim. Kako ću ga dovesti? Pa verovatno odavde, preko reke. Otkad ja ovdje nisam dolazio. Pa otkad... Evo ga, vidiš novi Legnuslav. I ovdje bi trebao da pravim ono selo, ja sam mu zaboravio zato. E, vidi ribi. Gdje si ribice? E, mogu da plivam onako sajdno s njima, jel? Jej, 1.13. Kako lijepo. Ali dolazi mrak. Tako da već skoro ništa ne vidi. Divno. Beži dole. Dobio sam jednu ludu ideju. Ovo, znači, znate ovo, da pistoni retraktuju, to jest da ih, kako da kažem, ode dole i da, znači, ovo može tu da se otvori, znači voda, samo klik i dolazi voda. Ali ovo bi trebalo sve da bude ispod napravljeno, a to je, recimo, level pro, ali ja ću da takeujem taj challenge, ali to neću moći sad da radim, tako da mislim da napravim recimo mašinu treba mnogo, tako da ovo ću kasnije da ostavim, a jel imam ja Blaze Rod, to me još zanima, morat ću da stavim send da se peče, ako imam uopšte senda. Pa vidi nether, da zaboravio sam da sam stavio ovo da se peče, ovo kad sam mislio sam da ću preraditi ono, au čovjek, ali su mi puni inventori. Mislio sam da ću raditi onaj nether kuću, tako da, i jel imam, kakav je ovo dizajn, ja nemam pojma, tako da, radio sam samo, bukvalno što se kaže, pusti maštu na volju. Dodao sam još ove tu male stubove i nekakav čudni knop, ali nema to bez, tako da, sad ću, ovdje, da, ovo će popraviti još bolje i onda dodam možda još ovako tu slebove par i to je to. Opa, idemo je, sam mi treba, šta mi to treba, pa treba mi stairs. Još čoveče, ovi stairs su toliko neprofitabilni. 1.14 popravite, nemojte da budete, ne, budite dobri ljudi, popravite crafting za stairs. Bukvalno što sada radim je freestylujem. Nema nikakvog stila što ja pratim, samo onako cepam i stavljam. E, da li da razvijem ovaj prozor možda na dva? Ovako tu i onda još tu, koliko bi to bila, 3 dela. Neću. Samo šta tu fali, pa bilo bi dobro da ja stavim neke fancy ove, namjesto torševa, ali sad dolazi sunce dole, tako da zato je i zamašeno. A ovdje gore, trebalo bi da stavim, što brš stavljam, da. E, mogao sam strip da isprobam nešto, da. E, čekaj. Ne. Možda ovo, da zamijenim sa striped ovom varijantom, aha. Mislim, ne to, nego one gornje delove. Samo treba da prespavam. I da vidim koliko je sad, jao, ušino me vrat, čovjek. Da. Škola za 20, ne 20 minuta, bar ima 40 minuta. Ovo bi, ovo je odlično. Ovako i stavit ću samo, da vidim, ovako. I sada ih samo desni klik. Aaaa, kako ekstra izgleda, čoveče, sam mi fala 4. A da, nisam trebao ovo toliko da pretvaram, daj čovjek. Oje, to ekstra izgleda, vidi, nisam je odavno. Kako odlično, znači, volim ovaj blog definitivno. Čak dodaje neki kao depth, što bi rekli Englezi. Kao, možda sad razmišljam, gdje toršere uopšte treba da stavim? Nemam pojma. Šta još treba? Treba les da stavim. Ne znam, 15. A dobro. Smelta se to tamo, tako da neće biti problem. I sada, ajde da ih tu stavim. Lepo. Nije neka laboratorija, ali šta je tu je. I evo ga, imamo puno lesa. Sad ću ja to lepo da pretvorim. Biće odlično. Samo ovo tu gore hoću da probati. Kao što sam rekao, daj da probam da se slaže. Mislim, trebalo bi da se slaže jer to je ipak isti wood blok. Ako ga ovako stavim i zamenim. Ovako će biti, ovako će biti. Tako da, sad ću da vidim, ovako ću. Čekaj, da imao sam taj blok, nema veze. Sad ću ja njega da iskoristim. Znači, to je to, volim moje blokove. Samo moram da ovo uradim. I da zamenim, daj mi ovo. Svaka čast, moj Jangu. Baš mi se sviđa ovo. I to je to. Lepo. Bar nije onako isto, kao što vidiš. Tako da odlično. Samo šta mi to treba, pa da, treba da pretvorim staklo i to bi bilo to. Sad ćem da vidim. Ovo da još ovdje fali i ajde da vidim. I to je to, valjda, ne znam. Sad mi samo treba brewing stand da stavim. Ovdje će da dođu ove sastojci, ovdje će biti napici. Šta još? A verovatno će trebati još 600, tako da sam možda stekujem, sad ne znam, vidjet ću. I ovo je tu mehanizam što sam rekao i to ću morati da smislim šta ću s njim. I ovo tu, šta tu da stavim, za sada ću staviti samo torš. Jer nemam gdje da stavim osvjetljenje, samo da vidim. Dajemo blok, 1, 2, 12, 10, 12, 9, ma nema sedmice, tako da odlično. I ovo tu, da, znam tu 1.14 kad dođe lantern i mogu bi onako da stavim lantern tu. I ovdje i tamo i jedno. Tako da, odlično. Mada ovdje izgleda nekako mračno. Tako da... možda ispod nešto, ali neću što da... Mislim, glow sam, na primjer. Ali, to ću još da vidim. I ovo ću to da vidim ove tu likove, kako da namestim. Tako da, i taman dolazi noć, dobro. Još, mi šavel. Da, ovo tu ne može da se uradi. Ovdje ću morati da zamenim sa kojim blokom. Šta da stavim? Ovo. Tempolarno. Što da ne? Jer nemam nikakav bolji blok. Tako da, sada je samo zato što sam žurio. Daj mi ova, ajde stavi ga i desni klik, i sada samo ovako povežem, da, to je to. Dobro, hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se sviđa, nije nešto, ali eto, bar je malo drugačije. Da, malo je putić uzan, možda malo promijenim ovu farmu, ali nema veze, eto, još jedna adicija u naš... Jel ti ga moj, jer vi ne igrate, ali svi to kažu naš, tako da sam ja počnu naš, jer ja se obećam vama i ništa, doviđenja. I onda spavam post, čao!